Dobar večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u novu emisiju Mreže TV pod nazivom Drugo mišljenje. Naš večerašnji gost je monsignor dr. Vlado Košić, biskup Sisački, kojega ljubazno pozdravljamo. Dobro večer, dobro nam došli. Hvala lijepa na pozivu. Pozdravljam ja vas i vaše gledatelje. Hvala lijepa. Biskup Košić svojim propovjedima, svojim javnim nastupom javnost nikada ne ostavlja ravnodušnom. Ima mnogo onih koji ga podupiru i ohrabruju, ali isto ima i veliki broj onih koji ga napadaju i oštro kritiziraju. Ponajprije stoga što smatraju da on svojim govorom prelazi granice onoga što bi trebao govoriti u crkvi, dakle da ulazi u prostor drugih tema, između ostalog i političkih. Pa zato i naše referendumsko pitanje glasi: treba li svećenik javno govoriti samo o vjeri ili i o društvenom djelovanju vjernika? Odgovori ponuđeni su samo o vjeri i drugo o vjeri i društvenom djelovanju. Evo, vi se, poštovani gledatelji, možete svojim odgovorima također uključiti u ovu raspravu. Zadnji nastup, biskupe, bio je kada ste u Ludbregu u prvoj nedjelji, kad je bilo hodočašće u Ludbregu pred dragocjene krvi Kristove, to je svake godine početkom rujna, prva nedjelja u rujnu, održali jednu jaku propovijed pred puno ljudi, bilo je 30.000 ljudi, bilo je na televiziji također. I recite samo ukratko, pa ćemo onda detaljnije o čemu ste govorili. Dakle, ja sam već bio prije godinu dana zamoljen da preuzmem brigu za vođenje te mise. To je uvijek ta takozvana sveta nedjelja, hodočašće na Ludbreg, u svetište dragocjene krvi Kristove. A poklopilo se tako da je sada baš bilo to nedjelja prije samih parlamentarnih prijevremenih izbora. I meni se činilo, budući da je inače to svetište povezano sa našom državom, jer je Sabor, tako je, evo, kao svoj zavjet, upravo 90. godina, kada je uspostavljena moderna Hrvatska, sagradio kapelu kao izvršenje svog zavjeta kojeg je dao prije više od 300 godina. Evo, da, budući da dolazi i predsjednik Sabora i on uvijek održi svoje slovo, i ja uputim jednu konkretnu poruku koja je dakako bila u skladu i sa pismom hrvatskih biskupa od 25. kolovoza, kojim su biskupi pozvali, mi smo, dakle ja sam među njima, pozvali smo na izlazak na izbore i pozvali se na neke kriterije koje bi katolik trebao imati. Evo, ja sam tu pozvao također da vjernici prihvate svoju odgovornost za društvo, da, evo, biti vjernik ne znači samo imati svoj duhovni život. Evo, to se na neki način i danas pokušava, kao što je to bilo i u vremenu komunizma, stjerati katolike vjernike u sakristiju, to jest daleko od očiju javnosti. Neka oni tamo pričaju što hoće, nek se mole, ali neka se ne pokazuju javnosti, jer utjecati u javnost oni kao nemaju pravo. Evo, ja držim da to nije točno i da mi imamo pravo isto tako svojim doprinosom mijenjati to društvo u kojem živimo. Vi ste zapravo rekli da su biskupi, među kojima i vi, dali priopćenje, prema tome niste vi tu izolirani. Dakle, to je jedan zajednički stav biskupa. Međutim, ja bih htio svratiti, evo sad na početku, nakon ovog uvodnog vašeg predstavljanja onoga o čemu ste govorili, između ostaloga ste rekli: mi vjernici nemamo svoju stranku, ali imamo načela koji se moramo držati da bismo pridonijeli dobru domovine. I pozvali ste se na doktrinalnu notu i na načela. Pa što zapravo to sve skupa znači? Dakle, ne ističete da to nije stranka, ali određena načela doktrinalne note. Tako je. Dakle, postoje načela, prije svega moralna, etična načela, ali također i načela koje nam proklamira naš katolički socijalni nauk. Dakle, nauk koji se već od glava 13. bavi pitanjima društvene pravednosti i koji želi utjecati. Mi, dakle, kada poruku kao biskupi dajemo, ili kada, evo, ja kao pojedinac biskup mogu nešto reći u ime učiteljstva, onda baš tamo sam citirao i u toj doktrinalnoj noti iz 2002. godine, a koju je potpisao Papa Benedikt XVI još kao kardinal Ratzinger, ali uz dopuštenje pape Svetog Ivana Pavla II, da se učiteljstvo ne miješa u politiku,
time što se daje pouka vjernicima, da je to da pače njihovo vlastito pravo i dužnost da evo, utvrđuju vjernike u onomu što su načela katoličkog socijalnog nauka. Vi zapravo hoćete reći da to nije ništa novo, da je to kontinuitet i tradicija crkve gdje ona nastupa i zapravo na neki način potiče vjernike kako će se postaviti prema različitim društvenim pitanjima, među kojima i vjerskim. Ali ja bih htio naglasiti ovo što ste rekli, da je doktrina na notu odobrio Ivan Pavao II. I Benedikt XVI. Tadašnji kardinal Ratzinger potpisao. Zapravo to bi značilo da su dva najjača i najuticanija čovjeka u katoličkoj crkvi, autoriteti u crkvi koji su 35 godina upravljali crkvom, zapravo stali iza toga, pa na neki način napad na vas, neću reći da je to napad i na njih, ali zapravo na iste ideje. Ali gledajte, ja sam tada u samoj propovedi rekao da ne razumijem kada se našeg blaženika Alojzija Stepinca proziva da nije dovoljno govorio o nekim društvenim pitanjima, pitanjima pravde i nepravde koji su se u Drugom svjetskom ratu događala, ta stvarno velika kršenja ljudskih prava. Dakle, da nije dovoljno, a znamo da je. I to usred Zagreba, u katedrali, govorio je protiv rasizma, protiv nacizma, znači, protiv ljudskih prava. Njemu, on je premalo govorio, razumijete, a negdje se opet govori kao da naši današnji, ne znam, propovjednici, biskupi i tako dalje previše govore. Evo, tu sad to ne razumijem. Znači, ili se treba ili ne treba, odnosno, imamo li mi i kao prema građani, i kao vjernici. Nekad se kaže da je premalo govore, da. Nekad previše. A znate, još ću jedan primjer, ću reći samo svim. Kada je, recimo, 2000. godine bio izabran novi predsjednik, evo da ga ne spominjemo, nakon Franje Tuđmana, evo onda je on u svom inauguracijskom govoru upotrijebio sintagmu grijeh struktura. Neće više biti grijeh struktura, jer mu je to odgovaralo, a to je rekao kardinal Bozanić. Znači, vidite, tako selektivno nešto što nekima odgovara, tako i danas. Mediji koji su navijali za ovu ili onu opciju su različito interpretirali i... Doći ćemo malo i na to selektivni odabir, odnosno... učili smo u školi da postoje napredni svećenici čija se politička aktivnost hvalila i oni valjda nazadni koji se ne smiju, dakle ako se ne smije baviti, ne smije se baviti ni napredni ni nazadni. Ali ja bih se htio malo zadržati na to o čemu ste vi govorili. Dakle, pozvali ste se na načela doktrinalne note po kojoj bi se trebao ravnati vjernik. Prvo načelo koje ste istaknuli, to je vjerski život, odnosno doktrinalne note je navedeno da je taj vjerski život izvan nadležnosti države. I u tom smislu ste kritizirali takozvani zdravstveni odgoj, odnosno prisilno nametanje njega. Svi znamo kakve su bile kontroverze, pa možete malo pojasniti, jer ljudi često pitaju čemu je problem zdravstveni odgoj, zašto bi to bio problem crkve i što je, u čemu je zapravo to problem? Pa bio je problem što se to nametalo bez znanja roditelja. Dakle, kada se i u početku školovanja djeci bira i vjeronauk, i to je jedan odgojni predmet, tada roditelji trebaju potpisati za svoje djecu da oni to izabiru. A ovdje se bez da se čak i pitalo nametao taj zdravstveni odgoj koji je imao tamo, pogotovo u tom... U nekim poglavljima koji... Mislim da četvrti taj bio, modus gdje se pokušavalo nametnuti neku raspravu o spolnosti, a bez načela moralnih, samo u nekakvoj tehnici i čak sa nekim elementima neke rodne ideologije gdje su još uvijek eksperimentalne neke stvari i pitanje je da li je to znanost ili je na nekom rubu. Mislim, nama je bilo glavno da se nije nikoga to pitalo. I onda je čak Ustavni sud to srušio, da je ta procedura bila prekršena i da to treba ponoviti. Ne, onda se opet izigralo to. Naime, zagovaratelji su govorili da je to znanstvena metoda i da se nema pravo nitko mijenjati, a obrnuto vi hoćete reći da zapravo da je to ideološko pitanje, da je to promatranje i da tu nema, dakle, o vrijednostnim stvarima, to nije pitanje znanosti, nego to je pitanje vrijednostnog sustava i opredjeljenja, što bi zapravo trebalo biti stvar odabira svakog pojedinca, odnosno odgoja roditelja. Ne? Da, ja sam zamjerio tu bivšoj vlasti koja je nametala i to, evo taj ministar je rekao da on ne želi razgovarati s biskupima, da on ne želi gubiti 5 minuta za njih, da oni ništa ne znaju, da oni propagiraju srednji vijek, a on hoće 21. stoljeće. Jeli, evo, to je jednostavno bilo toliko, kako bih rekao, ideološki
obojeno, da sam evo ja to nazvao pokušajem ateizacije hrvatskog društva. Dakle, pod krinkom tog da se nameću neke vrijednosti koje nisu u skladu sa kršćanskim uvjerenjima, vjernicima, dakle, se uskraćuje pravo na kršćanski odgoj, preodgaja se zapravo djecu, a to nema nijedna vlast pravo. Ona treba služiti svom narodu, svojim ljudima, građanima, ali ne tako da ih sad preodgaja. Znači, ako dođe na vlast, ne znam, ateisti, sad čitavo društvo mora biti ateističko. Ako dođu, ne znam, muslimani će biti svi muslimansko. Ako dođu katolici, znači, to ne treba. To je odabir svakog pojedinca i to nije stvar neke objektivne, tako kažem, znanosti, nego vrijednosti sustava. Treba poštivati, dakle, ono što roditelji vjeruju, što im je vrijednost. Poštovani gledatelji, samo sam htio to još reći, da ćete u drugom dijelu moći postavljati pitanja, a evo sada ćemo porazgovarati dalje sa biskupom Košićem. Još više ste se naglasili drugo načelo kad ste se pozvali na istinu, odnosno i postavili jedno oštro pitanje, vjerojatno je to bilo ovoga isto jedno od razloga zbog čega su vam zamjerili, kako bi, na primjer, vjernik mogao glasovati za one političare koji ne priznaju istinu o zločinu nad svojim narodom. I tu se spomenuli bivšu vlast koja je, gdje je Sabor ukinuo pokroviteljstvo nad Blajburgom, koji ste i nazvali najvećom tragedijom hrvatskog naroda. I isto tako, u kontekstu te istine, zamjerili ste, vi ste bili nedavno na izložbi i konferenciji misije za Alojzija Stepinca, gdje je on predstavljen zapravo čitavoj Europi. Polovica zastupnika, vi ste rekli, lijeve orijentacije, nije uopće došla na to. Dakle, treba li se biskup miješati u te stvari ili ste to imali ovoga pravo? Pa čini mi se da imam to i dužnost. Evo, u toj poruci biskupa, dakle, bilo je baš izrečeno to načelo da se očekuje od onih koji su kandidati za vlast kako će se odrediti prema komunističkom nasljeđu. Dakle, da li oni osuđuju te zločine ili ne. Evo, nažalost, mi smo u 25 godina moderne države još uvijek zanemarili i rezoluciju Vijeća Europe iz 1996. i iz 2006. Pa i našu deklaraciju prihvatili temeljne rezolucije. Kamilica vam je to, znate, deklaracija. To se samo izjavi, idemo nešto izjaviti. Ali rezolucija, to znači traži se, rezolutno se traži da se osudi zločin i komunistički režim i da se čak govori, educira mlade, da se stvaraju centri edukativni, memorialni, da se te žrtve izlože, poštuju i da se čitav sustav, dakle, okrene jednostavno. To je, kao recimo u Njemačkoj, pitanje takozvanog negacionizma. Znači, negirati holokaust, zločine nacizma, to je kažnjivo. Tako bi kod nas zapravo najveći zločin bio upravo od režima komunista. Negirati to bi trebalo biti zapravo nedopustivo. A kod nas je to, nažalost, još uvijek ovo pitanje istine o Stepincu posebno je važno u svjetlu činjenice da je postupak kanonizacije Alojzija Stepinca i činjenice da to neki osporavaju i da je, evo, i papa pozvao predstavnike pravoslavne crkve, zapravo trebao bi biti to dodatni razlog da s hrvatske strane, ne samo vi kao biskup, nego zapravo da je cijela država, zaštiti čovjeka koji je osuđen u komunističkom režimu, znamo na koji način, za montirane stvari. Ne? Pa evo, sad je i sud, dakle, županijski u Zagrebu, ukinuo tu presudu na zahtjev nećaka, dakle, blaženog Alojzija. A ovaj skup u Briselu, u Europskom parlamentu, dakle, na poticaj europarlamentarke Marijane Petir, dakle, i izložba koju je otvorila zamjenica predsjednika Europskog parlamenta. I ona je to nazvala da je to sada jedno svetište u parlamentu Europe. I pozvala se isto na to da je on bio žrtva totalitarnih režima. Zanimljivo mi je bilo to kada sam pitao gospođu Petir, jer ona je organizirala, kako to da je došlo samo 5 zastupnika, a mi imamo 11. Jedan se ispričao jer je bio na putu, to je bio gospodin Stier. A ovi drugi 5 niti je došlo, navodno su negdje vidjeli gospodina Picolu po hodnicima, ali ništa nije pitao zašto, kamo vi idete, ili da se ispričao, ili da je netko rekao da je zauzet. Meni je to bilo signifikativno, ne znam, ja to ne mogu razumjeti. Da, ako se predstavlja jedna nacija, i to pred licem čitave Europe, da, dakle, još uvijek, da tako kažem, pola zastupnika je protiv tog primjera koji je apsolutno jedna veličina
i osporava ga. Koji se čak i bavio politikom, pa mu to kažu da nije dosta se bavio jer je održao propovjedi kojih je mogao stradati. Ispašavao tolike i židove i sve rođene i Srbe. Pa meni pada sad recimo zamislimo, na primjer, da u Briselu se organizira jedna izložba i obilježavanje dijela Svetog Maksimilijana Kolbea koji je ubijen u nacističkom logoru Auschwitz, da recimo ne dođu europarlamentarci Poljske. Nezamislivo, i da se recimo jedan poljski biskup obruši na te europarlamentarci, ja mislim da niko ne bi napao tog biskupa, nego zapravo to je nezamislivo. To je valjda samo u Hrvatskoj zamislivo. Dobro, ja se nisam obrušio, ja sam samo postavio pitanje kako to da nisu došli. Za mene je to znakovito. Da. Dakle, sljedeće načelo je, rekli ste, nedopustivo je podupirati i glasovati za nepravedne programe i zakone. I tu ste istaknuli loš odnos vlasti prema braniteljima, činjenicu da su specijalci pod punom opremom se obrušili na branitelje, da su ih izvlačili iz crkve, dakle, stjerali su ih u crkvu pa su ih onda dečak izvlačili, pa i činjenicu da naši političari nisu zaštitili hrvatske branitelje od progona zemlje koja je izvršila agresiju na Hrvatsku. I još jedan, dakle, to je jedna od tih stvari u okviru te pravednosti podupiranja neodgovarajućih zakona. Obrušili ste se na one koji su odgovorni za donošenje zakona poznatoga kao Lex Perković, kojim je, kao što znamo, spriječeno izručenje dvojice ljudi, kolokvijalno udbaša, dakle pripadnika Jugoslavenske tajne službe, odgovornih za ubojstva. Evo, dakle, to isto set pitanja koje izgleda niste trebali spominjati. Ne znam zašto ne, budući da je to pred očima javnosti, da su to zakoni koji su se donosili, to je činjenica. Danas je taj posljednji kojeg spominjete obrukao pred čitavom Evropom. Mi smo praktički bili pred sankcijama. Napraviti to dva dana prije nego li se službeno ulazi u Europsku uniju zapravo znači iznevjeriti povjerenje, pokazati da niste vjerodostojan, da vam se ne može vjerovati. Dakle, vi nešto potpišete, a zadnji čas promijenite nekim svojim zakonom da biste to izigrali. Zapravo, vezano s tu temu, vi ste, čini mi se, još žešće bili napadnuti kada ste na Veliku Gospu, dakle 15. to je zapravo bilo i uoči izbora, kada ste na blagdan Velike Gospe u svetištu Majke naših stradanja u Gori, to je dakle vaša biskupija i mjesta gdje su ljudi stradavali i u ovom ratu, rekli sljedeće: treba reći da dana 3. kolovoza u Njemačkoj nisu osuđena tek dvojica udbaša, nego je osuđena komunistička Jugoslavija kao teroristička država i njezin komunistički režim kao zločinački režim, kao zločinački, jer je ubijao Hrvate u inozemstvu. Dakle, vrlo oštro, ali zanimljiva stvar, reakcije su bile toliko oštre koliko znam da su vam po zidovima ispisivali petokrake, pa ne znam, srpove, čekiće i ne znam, neke druge alate. To je bilo tako. To zapravo nije bio na zid, nego na onu navlaku koja je na skeli, tako da se to moglo prefarbati i više to sad ne stoji. Ali zapravo je to načelo iz naravnog zakona, iz 10 Božjih zapovjedi. Peta glasi: ne ubi. Mislim, mogu li ja kao kršćanin, kao vjernik, pa onda i kao katolički biskup, ne znam, blagosljivljati ubojice, štititi ih ili, ne znam, čitavu naciju dovesti kao taoca zbog nekih ubojica koji očito nisu željeli dobro svom narodu, nego su oni koji su, što je u demokratskom svijetu sasvim normalno, željeli slobodu, slobodnu državu svog naroda, kao što svi narodi imaju pravo, pa valjda imaju i Hrvati, ubijati zbog tog mišljenja. To je de facto samo razlika u mišljenju. Sad vama neće zamjeriti za razliku u mišljenju, nego za činjenicu da ste vi te stvari dakle upotrijebili, iskoristili da kažete, evo, to su ljudi za koje ne treba, odnosno trebali katolik glasovati za te stvari. Da, ja sam čak rekao, bilo retorički bi dobro možda izvijestiti ili izvući ta, pa to se može preko današnjih tehničkih sredstava, imena, dakle, tih ljudi. Očito je to poznato. Koji su to digli ruku? Ja smatram da takvi ne bi mogli imati povjerenje u budućim izborima. Da, oni koji zagovaraju ubojice dalje biraju kao vjerodostojni predstavnici naroda koji će štititi ili dobro donijeti našem narodu.
I imamo, dakle, zadnje što ste spomenuli, dakle, ono temeljno u kršćanstvu, temeljne kršćanske vrijednosti, obrana života od začeća te braka kao zajednice jednog muškarca i žene. I tu ste, dakle, isto ukazali da je to jedan od važnih kriterija u odabiru katolika, odnosno u njegovoj političkoj odluci. I tu ste se osvrnuli na referendum prije 3 godine u kojoj je tada vladajuća stranka se otvoreno usprotivila tome. Eto, što imate to reći? Ne samo da se usprotivila, nego su predstavnici vlasti direktno sudjelovali u kampanji protiv braka kao zajednice muškarca i žene. To je pitanje naravnog zakona. Rekao bih da je i ovo pitanje naglasila poruka Hrvatske biskupske konferencije, dakle, baš za ove izbore. Baš ta dva pitanja su posebno istaknuta. Dakle, odnos prema komunističkoj prošlosti i odnos prema obitelji i braku kao zajednici muškarca i žene. I smatram da po savjesti katolik ne može birati one koji su protiv katoličke vrijednosti. A to je čak pitanje i naravnih vrijednosti, jer tu se nisu samo katolici zalagali za takvu definiciju braka. Mi smo bili zajedno, sve vjerske zajednice. Ja sam tada kao predsjednik i Vijeća za ekumenizam i dijalog uspio okupiti predstavnike 8 vjerskih zajednica u Hrvatskoj. Dakle, to su bili i muslimani, i evangelici, i ne znam, pravoslavni, reformirani, baptisti, svi smo mi bili i jesmo za takvu definiciju braka, jer je nama na temelju objave to pokazano kao Božja volja. I ako se čovjek opire Božjoj volji, zapravo opire se samom temelju svog postojanja, naravi, koju ako razara, onda... Dobro, neko će reći to je stvar u koju vjeruju, u kojoj crkva vjeruje, u kojoj vjeruju vjernici, nisu dužni drugi vjerovati. Pa dobro, ja sam pozvao vjernike, dakle, ja sam rekao da vjernici... Dakle, to onda mjerimo za vjernika, dakle, tako... to su, dakle, stavovi koje ne moraju svi dijeliti, to su stavovi vjernika i vi pozivate vjernika, vjernike u tom smislu. Mi smo sada blizu ovoga prvog bloka, pa ja mislim da prije nego što nastavimo sa daljim pitanjima, imat ćemo jednu kratku pauzu reklama, ali isto tako pozivam vas, poštovani gledatelji, da se i vi uključite s vašim pitanjima u drugom dijelu emisije. Poštovani gledatelji, nastavljamo našu emisiju pod nazivom Drugo mišljenje, emisiju Mreže TV. Naš gost je, kao što znate, monsignor dr. Vlado Košić, biskup Sisački. Pa evo, razgovaramo o njegovim nastupima, javnim nastupima u kojima, evo, rekli smo, javnost ne ostavlja ravnodušnom, a evo i vi možete referendumskim pitanjem reći vaš stav o svemu tome. Evo, dakle, malo smo prošli ono načela od kojih ste vi polazili i vi ste zapravo rekli da je sve to sukladno tradiciji crkve kojim se ona očituje o određenim bitnim pitanjima morala, društvenim pitanjima, pitanjima politike. Međutim, mi zapravo živimo i nekako smo navikli kao neki uvjetovani refleks da se određuje, da netko, neka imaginarna ruka određuje što svećenik smije reći, odnosno da se on mora skriti u sakristiju, u crkvu, da tamo ima pravo on, vjernici, prakticirati vjeru i vjerske osjećaje. Moram reći i to, sjećam se iz škole, to pojam vjerski osjećaj uvijek me posjećalo na nešto što može reći samo netko ko nije vjernik, jer vjera je puno više od osjećaja, može čak i ne biti osjećaj, dakle to je životni stav. Pa evo, ne znam kako se vama to sve skupa čini. Pa to bih nazvao upravo nastavkom onog totalitarnog progona crkve, kada smo imali gotovo 5 desetljeća crkvu u katakombama, odnosno ona je mogla opstojati, ali tako da ne utječe na javnost. Znači, neka se ti vjernici mole po crkvama, ali neki se što manje vidi u javnosti, oni nemaju pravo biti ravnopravni sugovornici, ne mogu čak biti u javnim službama, pogotovo koje su važnije, recimo kao što je bila prosvjeta, kao što su bile državne službe i tako dalje. Dakle, tu se i sada nastoji vjernike nekako stišati da oni ne budu glasni ili da ih se ne vidi, da se ne čuje, da ne bi oni što god možda i rekli o javnom životu, pa onda i na njega utjecali, a to držim da je
da je pogrešno, jer kao i svaki drugi član ove države, dakle bilo koji državljanin, ima i vjernik pravo, dapače i dužnost, da doprinosi boljitku svoje domovine. Dakle, vjera nije nešto samo što treba skriti po vama u sakristiju, u crkvu, nego je nešto dio životnog stava, odnosno životni stav koji se očituje u svakom dijelu života. Pa gledajte, za nas kršćane, Bog nije ostao transcendentalan, dakle samo negdje u daljinama i nedostupan, on se utjelovio. I taj princip utjelovljenja, inkarnacije, da riječ postaje tijelo, da dakle vjera postaje život, vidljiv život koji onda se svjedoči, pa čak i prolijevanjem krvi, znači za svoje ideale, za svoj stav, evo to je zapravo potpuna vjera. I mi možda nismo se još navikli ili imamo skupine vjernika kojima to još nekako i ne paše, pa da kako ne paše, znači, i nevjernicima. Kao neki štokholmski sindrom, dakle, pa da se čovjek navikne na određenu poziciju i misli da je normalna. Bili smo na početku, u prvom dijelu emisije, spominjali ta dvostruka mjerila u kojima su svećenici po defaultu bili reakcionarni, nazadni, morali su šutjeti, ali bili su i neki napredni i od njih se očekivao što veći angažman, pa tako recimo imamo biskupa Strossmayera, ističe se njegova aktivnost politička koja svakako je ono vrijeme bila iznimno pozitivna, međutim u današnje vrijeme on je recimo u Jugoslaviji silno istican zbog činjenica da se zalagao za jugoslavensku ideju, pa imamo u povijest, dakle, povjesničara Franjo Račkoga, gdje se ističe također je zagovarao slavensku ideju. On je, dakle, do kraja afirmirao, on je bio napredan. A istovremeno znamo, recimo, Kerubin Šegvić je ubijen 45. godine jer je zagovarao drukčiju, takozvanu gotsku teoriju o podrijetlu Hrvata, koja je zapravo povijesno isto u temelj povijesni izvor i o tom govori bilo to točno ili ne, ali on je zbog toga bio maknut. Ili, recimo, imamo Svetozara Ritiga koji je istican, pa ja bih spomenuo posebno Božu Milanovića koji je istican u pozitivnom smislu riječi jer je zapravo silno zaslužan za pripajanje Istre matici Hrvatske. On je naravno znao da je on instrumentaliziran zbog toga, ali je smatrao da je o to vrijednije. Ali kad je riječ o svećenicima u tjeranju sakristije, pa evo, blaženi Miroslav Bulešić je doslovce zaklan u sakristiji. Dakle, niti u sakristiji nije bilo mjesta za njih. Ne? Da, trebalo bi reći i koliko je svećenika pobijeno u našoj domovini. Znate, to je enorman, pa preko 600, navodno, ne znam, 623. Tako da, u odnosu na broj vjernika, mi smo zemlja otprilike kao Slovačka, 4,5 miliona, ili sa Hrvatska i Bosna i Hercegovina. I tu naš katolički kler je bio desetkovan, pa jeste svaki drugi imamo, gotovo imamo, bio. Da. Imamo pitanje, izvolite. Dobar večer. Dobar večer, izvolite. A ja bih vas lijepo pozdravio i pitao bih preuzvišenog biskupa Košića. Izvolite. Kad će crkva u Hrvata svoje basnoslovno bogatstvo početi dijeliti sirotinji o kojoj stalno pričaju? A drugo, što se prtljaju u nešto? Jer im ekumenizam prvi ili huškanje protiv crvenih kmera? Hvala lijepa, molim vas. Hvala lijepa, hvala. Rekli ste pitanje, ja bih vas molio za ubuduće da se i malo biraju riječi. Bilo kakvo etiketiranje, vrijeđanje s bilo koje strane nećemo dopustiti. Znači, pozivamo vas, poštovani gledatelji, na vaša pitanja, ali bez ikakvih uvreda i etiketiranja. Izvolite. Da, ja mogu to odgovoriti. Nemam ništa protiv, premda me smeta ton, to je istina. Ali ova slika da je crkva, i to kaže on, basnoslovno bogata, i kad će početi to veliko bogatstvo dijeliti sirotinji, je kriva slika. To je slika koju su željeli stvoriti oni koji crkvu ne vole. Crkvi je oduzeto, ako ćete baš tako, ogromno pitanje, bogatstvo. Pa vas molim da, a kako će ono pomagati? Evo, prvo što sam ja u Sisačkoj biskupiji napravio je Caritas.
Imamo pučku kuhinju, imamo stipendiranje, sad imamo preko 90 studenata. Evo sad otvaram dječji vrtić. I to dakle, biskupi pomažem, koje je bila skoro polovica okupirana. Ne? Da, još gradimo crkve koje nisu, još imamo tri crkve koje su srušene. Tako da, možemo ne znam, i sljedeće pitanje pa ćete možda gdje i to, da, ne, da, da ne gleda, nečega gledate. Izvolite. Dobra večer. Dobra večer, izvolite. Evo ja se ispričavam, nešto vas slabije čujem. Meni nije jasno zašto ako je demokracija i ako je, se prije nije smjelo ništa govoriti i vrijeđalo se crkvu, zašto sad crkva vrijeđa ove koji ne idu u crkvu i proziva ih da su smrad po nekim sredinicima? Hvala lijepa, izvolite. Pa ne znam, ja to riječ ne bi nikad upotrijebio, smatram da je to, ne znam gdje je gospođa čula, meni je doista žao. Ako bi netko tako vrijeđao one koji u crkvu ne idu, mi govorimo vjernicima. Ja sam to dakle rekao. Vi ste rekli da je bilo 30.000, naši su izvjestitelji rekli da je bilo 70.000. Nije važno. Uglavnom, gledalo se i preko dakle, televizije i tu se moglo obratiti vjernicima. Oni koji gledaju misu, koji žele biti na misi, a ne oni koji da, ne ja, žele. Ja moram reći da doista, imamo i sljedeće pitanje, samo ću isto zaključiti. Ja doista nisam nikad čuo, pogotovo ne javno, da je ikoga tako nazvao zbog njegovog opredjeljenja, vjerovanja ili nevjerovanja. Izvolite. Poštovanje. Poštovanje, izvolite. Ja sam inače nečak i stricu bili dekani Teološkog fakulteta na Satu. Gospodinu Košićeku bi savjetovao, Čironić sam, jedno od najstarijih hrvatskih prezimena u Istri. Crkva je u Istri bila prava. Crkva. Intelektualci. Zato je Istra i Tito. I neka ne pljuje, neka se ne miješa u politiku. Govorim to kao čovjek za kog se govori da sam pola Hrvatske izgradio. Čironić. Hvala lijepa. Pa evo, gledajte, veli da ste pljuvali, ja ne znam evo, po čemu ste pljuvali. Da, to je možda njegov osjećaj. Gledajte, crkva u Istri je doista bila mučenička crkva. Evo, vi ste spomenuli Miroslava Bulešića, spomenuli smo i Milu Božu Milanovića. Gledajte, Božo Milanović, ali i Miroslav Bulešić tijesno su suživali sa Stepincem. I kada je Božo Milanović trebao poći jer je bio upitan da li da ide na mirovne pregovore u Pariz, došao je kardinalu Stepincu i rekao je, pa vidite, prezvišeni, mogli bismo možda ipak ostati u Italiji, ona je demokratska zemlja, tamo je katoličanstvo u većini i tamo se priznaje vjera, a ovdje ako idemo u komunističku Jugoslaviju će biti vjera progonjena, znamo što su bolševici, Sovjetski savez i tako, bojao se. A nadbiskup Stepinac mu je odgovorio, režimi odlaze, a narod ostaje. I granice tako ostaje, da se, tako se pokaže. Crkva praktički zauzela zato da se Istra pripoji Hrvatskoj. Da. Evo, imamo sljedeće pitanje, izvolite. Halo, dobar večer. Srdačan pozdrav, da li smo u eteru? Jeste, izvolite. Evo, srdačan pozdrav vama i cijenjenom biskupu Košiću. Pa evo, ja bih poručila samo da sam jedna od onih 88% vjernika koji podržavaju uzoritog biskupa Košića. Imate pitanje, molim vas, hvala. Da je on svjetlo i nada u tami među hrvatskim narodom i želimo mu svu sreću ovoga svijeta da nas i dalje vodi i da nam šalje ovakve svoje propovjedi koje mi sa radošću slušamo i živimo i želimo mu dobro zdravlje i neka ga Bog i dalje vodi onim pravcem kojim kreće. Ima podršku hrvatski ljudi, hrvatski katolika i samo oče biskupe nastavite tako. Hvala vam lijepa. Evo, ja vas molim, evo, ovo je sad odraz upravo ove činjenice da imate s jedne strane jaku potporu, a s druge strane i oštre napad. Evo, tako smo društvo. Pa evo, međutim, ja vas molim inače pitanja da budu. Vi ste, imate još što dovršiti? Pa ništa, bio je gospodin spomenuo i maršala. Dakle, da ja pljujem po njemu, ja imam samo svoje mišljenje koje mislim da je potpuno utemeljeno, a to da je on odgovoran za masakr nad Hrvatima i to nad nekoliko stotina tisuća Hrvata koji su od Bleiburga križnim putovima stradavali po čitavoj Sloveniji i Hrvatskoj. Evo, Slovenci sami kažu da je to jedno ogromno groblje Hrvata i da se on ne može ekskulpirati bilo kakvim poslije, ne znam, zauzimanjem za nesvrstane i neke druge svoje ideje. Imamo još jedno pitanje, izvolite. Halo. Da, izvolite. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Pozdrav vama i vašem cijenjenom gostu. Hvala.
nećete vjerojatno vjerovati, ali ovdje je jedan vjernik koji je vjerovao i u 90-ih, i prije 90-ih, pa i sad. Uh-huh. Jedino zbog nekolicine svećenika koji je kao vaš cijenjeni gost, je prestao vjerovati u crkvu, ali vjera je vjera, to nema veze sa crkvom. Jer recite, molim vas pitanje. Ima jedno pitanje, kako Reste. Komentira gospodin Košić to da je on pozvao narod hrvatski da ne glasa za neke, a taj hrvatski narod koji je 90% katolički je 50% ovo što je izašlo. 50% glasalo za ono što je on tio. Dobro, znači, recite, hvala lijepa. Pa dobro, možda nisu katolici svi izišli, ali ako je vjernik doista utemeljen u pravoj vjeri, pa čak i nedostojni biskupi ga neće pokolebati. A bez crkve se ne može biti kršćanin, jer upravo crkva prenosi vjeru u Isusa Krista i držim da je tu u krivu naš gledatelj. Hvala lijepa. Hvala lijepa. Evo, nemamo daljnjih pitanja. Pa evo, ja bih zapravo malo, vi ste spominjali, malo smo se, čini mi se, dotakli toga, ali postoji jedna činjenica koja vas vezuje u Sisačku biskupiju. Vi ste postali biskup krajem 2009. stupili ste 2010. Ali vi ste na teritoriju te biskupije boravili ono najkritičnije ratno vrijeme. Da, bio sam župnik. To je bila moja prva samostalna služba. Dakle, nakon 5 godina kapelanske službe u Karlovcu i u Španskom u Zagrebu, došao sam u Hrastovicu u rujnu 90. Petrinje, godine. Ili gdje? To je, dakle, 4 kilometra južnije od Petrinje, prema Kostajnici. I tu sam započeo stvarno vrlo poletno i vrlo radosno svoje služenje crkvi i mogu reći da mi je to bilo jedno od najljepših razdoblja. Nastavit ćete o tome, ali imamo pitanje gledatelja. Izvolite. Vaša biskupija je, očebiskupa, jedna od najsiromašnijih u Hrvatskoj, a vi ste pokrenuli cijeli projekt potpore studentima. Možete nam reći nešto o tome? Hvala lijepa. Izvolite. Hvala gospođi. Pa da, evo, odmah smo već 2010. započeli potpomagati studente koji su iz obitelji lošijeg imovinskog stanja, a vrsni su po svojim ocjenama, tako da smo tražili da u svom natječaju pridonesu svoje ocjene i dakle da to bude barem prosjek 3,5, da po svojim primanjima u obitelji to ne bude po članu više od 1000 kuna. Nažalost, vidite, imamo takvih, ako je petero člana obitelj, nažalost, evo, imate čak i slučajeva gdje oni nemaju ni 5000 kuna mjesečno, to su stvarno teški uvjeti i mi smo dakle započeli pomagati takve obitelji, to već činimo je 5 godina. Od 30, 50, 55, 80, evo došli smo na 92. Pa zapravo ovo što ste bili spominjali, dakle vi ste počeli, mislim počeci su zapravo vaši tamo, to je područje koje je bilo kasnije okupirano, vi ste ostali s tim narodom cijelo vrijeme rata. Pa bio sam prognan, dakle zajedno s narodom, evo upravo su to sad dani, baš je evo danas dan branitelja Petrinje, jer je to bio najteži 16. rujna napad kada je najviše Petrinjaca stradalo. Mi nismo bili dobro branjeni, mi nismo imali pravu vojsku, mi smo zapravo domaći su mladići. Koliko je recimo vaše biskupije, koliko je okupirano bilo? A gotovo po površini polovica. Uh-huh. Čitav južni dio, dakle na neki način omeđen kupom i od Siska Savom, taj dio južno od te granice je bio, ne posve, recimo Sunja je bila obranjena, bio je jedan dio, 5 sela tamo između Petrinje i Gore, također obranjen, ali evo, većina je bila potpuno okupirana i što je najgore, to je bila upravo spaljena zemlja. To je evo, neprijatelj rušio sve, pogotovo su bili ciljane mete, crkve, kapele, župni stanovi, samostani i to je bilo sve razoreno, tako da evo, još i do sad nismo sve uspjeli obnoviti. Imamo pitanje, izvolite. Halo? Da, izvolite, čujemo vas. Da, neprijatelji su rušili, radili, činili su to od zemlje što su činili. Trebalo se braniti, ali mi nije jasno kako su mogli fratri u Širokom Brijegu poljevat velim uljem partizane od ozgo. Nisu im pustili da vide imaju li unutra ustaša. Pa su im velim uljem poljevali mog susjeda ili izborija. To je jedan pamflet koji ste vi čitali, gospođo.
To neće nigdje biti potvrđeno nikakvim dokazom. To su, kao što su protiv kardinala Stepinca pisali pamfleti, kao što je ona "Tražio sam crvenu nit" Viktora Novaka. To su takve vrste literatura to prvi, koja... To prvi puta čujem, samo znam da su ti frati nevini, mučki ubijeni. Pazite, ali nisu imali oružje, a oni su bili pobijeni kao svećenici. Mislim, moram reći, eto, to su ostaci tih ovoga. Izvolite. Da, izvolite. Halo? Da, izvolite. Čujemo vas. Budite ljubazni, postavio bi pitanje gospodinu Košiću, vjerskom čovjeku, kako je mogao prije izvjesnog vremena izjaviti jednu gadost. Slušamo. Da je SDP zločinačka organizacija. Hvala lijepo, kako izvolite. Da. Pa ja se ne sjećam da sam ikada izjavio da je SDP zločinačka organizacija, ali sam izjavio da su partizani bili zločinci i tu sam bio napadnut, a to je bilo na dan kada se komemorira masakr nad mojim župljanima i to je jedina župa koja sada nema nijednog katolika od 63 župa, to je župa Zrin. Uh-huh. Evo, ove godine je 450 godišnjica Nikole Šubić Zrinskog koji je tamo rođen. Dakle, slavni hrvatski junak. To ćemo se vratiti na to pitanje. Ja sam tamo izjavio, ne negdje na Marsu. Dakle, da, to je bilo rečeno za konkretne... Selo je stravljeno spaljene, sa zemljom, pobijeno, ne znam, imam taj podatak, 213 stanovnika Zrina, od toga 15 djece, jedno dijete od 15 dana. Potpuno nevini ljudi su pobijeni. Sad ne znam da li je to zločin ili ne. Izvolite s pitanjem. Halo. Da, izvolite. A moram se javiti ponovo. Nije mi jasno da čovjek od Biblije i od vjere može kazati ono što je rekao vaš gospodin Košić malo prije. A reste što? Da se bez crkve ne može biti vjernik. Prvi apostol, prva vjera, prvi vjernik. On je rekao da se ne može bez crkve biti vjernik. Hvala lijepa, rekli ste pitanje. Da. Pa da, rekao sam to ne zato što ne znam teologiju ili što mi nije jasno. Evo, ja sam svoju vjeru dobio upravo u svojoj obitelji, od svojih roditelja, od svojih djedova i bake i u zajednici vjernika gdje sam odlazio svake nedjelje na svetu misu i to je moje dragocjeno blago koje mi nitko ne može uzeti i tako su prenosili vjeru iz naraštaja u naraštaj do dana današnjega i tako dobro, vjeru čuvaju i njeguju i danas. Imamo sljedeće pitanje. Dobro, vi ste iznijeli stav, naravno, mišljenje crkve, a čovjek ima isto i pravo na svoje mišljenje. Mislim da to trebamo poštivati jedni drugi. Izvolite. Izvolite. Halo. Da, izvolite. Pitao bi gospodin biskupa, da li je za rehabilitaciju Ante Pavelića? Ne, nisam. Nisam za nikakvu rehabilitaciju nikojih diktatora niti totalitarnih vođa. Evo, držim da je on bio na čelu jednog, ja bih to čak nazvao terorističkog pokreta. A kao što su bili partizani, jedan teroristički pokret, tako je bio i ustaški pokret, jedan teroristički pokret, dakle gdje se nasiljem željelo postići neka prava koje se očito nisu mogla postići mirovnim putem. Evo, nakon ubojstva Stjepana Radića 28. godine, a on je bio nazočan, taj doktor Ante Pavelić u tom beogradskom parlamentu. On se odlučio na nasilni put, znamo kako je to završilo. Vi zapravo govorite ovdje na tragu ove rezolucije Vijeća Europe koja osuđuje svaki totalitarizam i zapravo imali smo znamo da se to obilježava 23. kolovoza. To je dan kada su Stalin i Hitler potpisali sporazum koji je zapravo uzrokovao drugi svjetski rat i Europa čitava osuđuje taj oba poretka i ja mislim da je to potpuno ispravno i mislim da se svako normalno treba na taj način postaviti. Tako da, s druge strane, evo i mi isto tako obilježava, dakle crkva obilježava u Udbini, spojila je onu tragediju žrtava u Udbini, odnosno na Krbavskom polju, sa tim danom se zapravo i vremenski slično poklapaju. Ne? Da, zato sam ja za na neki način odbacivanje svih totalitarnih i znakovlja i parola. Mislim da je sve to nepotrebno, da nam to samo može zagorčiti život. Ja recimo ne mogu razumjeti, u mom rodnom Petrijancu, tamo još sada zvijezda petokraka stoji pred školom, osnovnom školom. A to je osudila ta rezolucija. Da, da, samo ću jednu stvar spomenuti, još nam je ostalo nekoliko minuta.
Pa poštovani gledatelji, za sve one koji nisu stigli odgovoriti, a imaju neka pitanja, imaju neke prijedloge, možete slobodno poslati na mail koji vidite na vašim ekranima. I isto tako ću svratiti pozornost, jer vjerojatno na kraju nećemo stići, da u ponedjeljak će biti kolega Branko Vukčić koji će imati Dragu Hedla sa zanimljivim pitanjima. Pa evo, pozivamo vas da ostanete uz naš program i danas i iduće dane. A vi ste počeli govoriti o Zrinu, pa evo da s time, naime, ja ću samo ovaj područje, vi imate, mislim, to je zanimljiva stvar, prije 450 godina, dakle, obilježili smo junačku smrt Nikole Šubića Zrinskog koji je rođen u Zrinu, a 9. rujna 43. to je jednostavno povijesna istina. Partizani su uništili to hrvatsko selo, zabranili su povratak svima preživjelima i postoji podatak da je ubijeno 213 stanovnika, od toga je 12 djece, troje mlađe od godine dana, a najmlađe dijete imalo je 15 dana. Razlog službeni je bio koji? Pa razlog je bio taj, evo, našlo se čak i zapovijed koja je bila izdana. Znači, da postoji dokument. Čak postoji dokument, evo, u vojnom arhivu JNA, da se uništi, da treba uništiti to mjesto zato što nitko ne želi u partizane. Evo, to je bio razlog što se to mjesto uništilo, a zapravo su okolna sela bila s pravoslavnim življem i, dakle, tu je bilo već na dijelu tih četničkih različitih provokacija i ubojstava. Dakle, ljudi su išli mirno kopati svoju njivu, ali nisu mogli ako ne bi nosili neku pušku, jer je bilo ubojstava i morali su se nekako sami braniti. Dakle, tu nije nikakva vojska bila, nisu bili domobrani, niti ustaše, nitko, a partizani su jednostavno napali, oni su se branili koliko su mogli, onda su se sklonili gore u tu utvrdu Zrin, koja je još uvijek neobnovljena i koja bi trebala dobiti svoju ovaj, obnovu i restauraciju, kao što je to recimo dvorac u Hrvatskoj Kostajnici. Dakle, to je bio dvorac po kojem su i mjesto Šubići dobili ime Zrinski. Mi imamo Zrinjevac u Zagrebu, evo sad spominjemo junaka. Njihovo ime je zapravo po tom mjestu, po mjestu koje Zrin, za koje je zatrpano. Ono bi trebalo biti gotovo jedno sveto mjesto za hrvatsku povijest, jer je evo tu branjena Hrvatska, branjena je čak i Europa. Jer tu na Uni, evo to su ti dvorci, utvrde, koje su podizali Zrinski da bi se zaštitili od prodora Osmanlija koji su preko Une prodirali i znamo da su krajem 16. stoljeća došli do Kupe. Tada su zauzeli i Hrastovicu i Petrinju. Možete misliti šta bi druge države učinile sa takvim mjestom. Oni bi ga pretvorili u hodočašće, a kod nas je zapušteno i na neki način prognano još uvijek. I tim ljudima nije ništa vraćeno. Da se tu sagradi spomen crkva sa upravo svim imenima pobijenih Zrinjana. Evo, to Zrinjani još danas komemoriraju. Oni kažu, mi ne idemo slaviti tu misu, mi idemo žalovati, tugovati. Znate, taj događaj njima još uvijek, jer imamo još živi svjedoka. Evo, recimo, Feketić, Andrija, on je 29. godište. Dakle, on je star koliko, 87 godina i on je... Da, to su zadnji preživjeli. Roditelji od Ivice Petanjka, našeg krškog biskupa, on je isto odande, su evo, iz Drenjaka i Đakova, godište, dakle, to su ti koji su... Znači, mi smo zapravo došli na kraj naše emisije. Zanimljiva je naša anketa. A je, dakle, za A ste se odlučili 49%, dakle, samo o vjeri, a B 51%, dakle i o vjeri, ali i o drugim društvenim pitanjima koje upravo ovima o kojima smo sada razgovarali. Zapravo to govori o jednoj velikoj podijeljenosti po tom pitanju. Vaše gledateljstva, ne općenito Hrvata i ne općenito katolika, nego dobro, oni koji vas gledaju, oni tako to zaključuju. Jer vidjeli smo i prema pitanjima da je tu bilo, vi ste sami rekli, oni koji prosvjeduju protiv mog stila, koji odobravaju, evo, velike razlike su bile. Da, naravno, gledatelja, to nije, kako bi rekao, uzorak reprezentativa, ali je uzorak gledatelja. Evo, poštovani gledatelji, hvala vam na vašem sudjelovanju i vašim pitanjima, vašem sudjelovanju u našem referendumskom pitanju. Gledajte nas i dalje, a mi vas srdačno pozdravljamo. Doviđenja.